Poštovani gledatelji, dobra večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sedmica. Emisija u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovoga tjedna. Evo što izdvajamo za vas. Trajekt Oliver već je isplovio iz Splitske luke, a nove plovidbene linije su u najavi. Podijeljene torbe rodiljama u županiji. Svečana akademija posvećena Trumbiću. Nakon 121 godine svog postojanja, Splitske toplice zatvorit će svoja vrata i to od 1. rujna. Pacijenti će na terapiju odlaziti na firule ili križine. Nakon više od stoljeća postojanja, Splitske toplice smještene u samom centru grada Splita početkom rujna zatvaraju svoja vrata, zbog čega će pacijenti na terapije odlaziti na firule ili križine. Šef Zavoda za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju s reumatologijom KBC-a Split, dr. Pivalica, na konferenciji za medije objasnio što to znači po pitanju usluge pacijentima. Fizikalnu terapiju selimo sada u jedne puno bolje uvjete koje se uređuju na lokalitetu firule. Znači, mi smo u ovoj situaciji da možemo omogućiti našim pacijentima praktički jedan ravnopravni tretman na svim lokalitetima, to znači na lokalitetu firule i na lokalitetu križine. Uređuje se novo nastali prostor, nekih 750 kvadrata, koji će biti gotov u kolovozu, u rujnu bi se uselio. Na taj način pacijenti koji sad trenutno obavljaju terapiju fizikalnu na lokalitetu Splitske toplice dobili mogućnost puno kvalitetnije, bolje i modernije terapije na lokalitetu firule. Ono što treba također napomenuti da uređenje firule je počelo već prije, neposredno prije korone. Osim toga, pročelnik zavoda istaknuo je činjenicu kako se novi prostori opremaju sa suvremenom opremom koja će pacijentima pružiti bolju kvalitetu i uslugu, a osiguran je i bolji pristup za osobe koje imaju poteškoće pri kretanju. Napravljeno prvi 130 kvadrata novouređenog prostora gdje su naši pacijenti izuzetno zadovoljni, imamo fenomenalne rezultate i jednu novi način terapije koji polučuje odlične rezultate. Sad ćemo s ovim proširenjem prostora, odnosno preuređenjem firula, dobiti još novih 750 kvadrata i tu bi prebacili te pacijente koji bi sad imali i pristup, znači sad nemojte zaboraviti da praktički na ovaj lokalitet je jako težak pristup, imali bi bolji pristup, moderni prostor i novu opremu, znači sve suvremenu rehabilitaciju bi mogli tu primijeniti. I još ono što, kad govorimo o pristupačnosti, znači tom prostoru imat će novi lift, što izgleda malo možda ovako nama smiješno pričati o tome u ovom trenutku, ali ako uzmete da su naši pacijenti uglavnom nepokretni, teško pokretni, a da mi na tom lokalitetu i sada već imamo u prvom uređenju od 2010. godine polikliniku za djecu koja imaju ometena u razvoju i da te majke sada prolaze sve i svašta kako bi se stepenicama spuštale, otvaranje ovog prostora, dobivanje novog lifta omogućit će stvarno jednu veću kvalitetu svim našim pacijentima. Također nadodao je kako su se i kadrovski osigurali da mogu adekvatno odgovoriti na potrebe pacijenata. Mi smo nedavno imali natječaj, primili smo 17 novih terapeuta. U razgovoru smo za još nove terapeute, tako da smo se mi pripremili. Ovo je jedan proces koji traje i pripremljeni smo dobro i imat ćemo dovoljno kadra i nove opreme i nova oprema u nabavi. Tako da ovo je jedan plan i planski se radi i zahvaljujem još jedan na tezu što je omogućio da svi naši pacijenti koji trebaju rehabilitaciju i će imati dobru i kvalitetnu uslugu. Dosadašnje Splitske toplice su secesijska zgrada kraljekovitih sumpornih izvora. Ostaje pitanje legendarne zgrade, kakva ju je budućnost? Zgrada je zaštićena kao djelatnost, to je bolnica će odrediti šta će biti s tom primjenom, to bi trebalo kažem. Ravnateljstvo, ono će procijeniti šta bude najbolje za bolnicu, ovdje će to oni napraviti. Na pitanje o ljekovitom sumporu jednostavno je odgovorio kako ga već duže vrijeme nema, te da u tom kontekstu nema gubitak. Na Trsteniku se gradi i radi i buduća garaža i Kaufland, za neke su problema, za neke oduševljenjem. Evo i što su nam kazali građani gradskog kotera Trstenik. Ovo drago što su ovako blizu stanova i kuće, kompletno ovaj zgrad. Sad su zatvorili prostor i sa ove sjeverne strane ljudima koji imaju sobe. I kad se budu prodavali ti stanovi jednoga dana, sigurno cijena stana će pasiti. A ko je to odobrio, ja nemam pojma. Zašto nisu u Dinka Šimunovića to stavili? A jeste li znali ipak da će to biti u takvoj visini? Ne.
Niko to ništa nije znao, niti je vidio, niti je čuo, niti smo ikad bili i pozvani na razgovor. 7 do 17 rada. Nikakav kućni red se ne poštuje? Nema ništa. Jedino pauza kod njih, ono, po ure marende i to je to. Što jeste li razgovarali s ostalim građanima? Što oni kažu? Ha, niko nije zadovoljan. Ja gledam, dnevni boravak i kužina mi je vamo. Sobe su mi tamo. Dobro, ja sam na 7. katu pa me neće uhvatiti, ali i drugi donji katovi. Šta će ljudi kad iziđu, gledat će u Kaufland zid. Šta bi rekao Kaufland? Već ga ima, pa dobro, ovdje bi ovaj dio Splita bi... Pa ima dovoljno centar, ali nije loša, ajde, još jedan centar može. A znam, to je, nije to samo problem ovdje, to je svugdje manje više problem. Sve se zatvara, sve manje, ja imam pogled balkon, pucam i na Brač okolo otoke, ali okolo niču zgrade, tako da je sve manje vidika, kako bi. Ali ipak garaža je jedan hvalevrijedan projekt, parking mjesta i tekako nedostaje u gradu. A to da, je stvarno fali parkinga. Je. Hvala. Meni odlično dođe, naročito za mene. Pa hvala Bogu, vidite da nemamo gdje parkirati. Kad mi dođu u kćeri, nemaju gdje parkirati. Pa to odlično da će se to. Nadam se da svako ćemo, nemojte gledati kako govori italijanski, pa onda je teško. Onda svako valjda će imati svoje parkiralište. A mislim da neće biti toliko veliko to. Može biti nešto drugo izgleda, ne znam zašto. Ma nije je to dobro, meni je dobro, sada ne znam. Jeste još nekoga pitali? A nema ništa posebno. Pa dobro, što mislite, li građanima ovo izgraditi pa smeta ipak pokriče? Dobro, ja mali dio ovdje, a inače doli ovo dobro, uglavnom. Nek se gradi, bolje da se gradi nego ne radi. Dobro, pošteno, hvala. Naprej, ja nisam iz ovog kvarta i nemam pojma ništa o ovome. Tako da ne mogu ništa reći sa sigurnošću. Vidim da se gradi, svašta nešto po gradu, pa ako je to dobro za ovaj kvart, onda ja mislim da će biti dobro. Najprije Split je problem sa parkirnim mjestom. Znači, nigdje u gradu nema normalno dovoljno parkirnih mjesta. Svaki stan ima najmanje po 3 auta. Znači, broj stanovnika se pojača, a infrastruktura ostala ista. Osma po redu besplatna IT konferencija održana je na FESB-u. Kako je potražnja za IT resorom iz godine u godinu sve veća, potvrdili su nam upravo oni koji se njime i bave. Potražnja za IT sektorom iz godine u godinu ruši rekorde. Na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu započela je besplatna dvodnevna IT konferencija namijenjena za studente i učenike. Ovo smo organizirali još 2016. godine, to je bio prvi dan D i trajao samo jedan dan i došlo je 400 posjetitelja, međutim vidjeli smo da je interes velik i nastavili smo s ovim projektom i ovo je osmo izdanje i očekujemo preko 2000 posjetitelja, imamo preko 1100 registriranih, još je dosta njih neregistriranih, tako da osmo nama k udruzi je cilj educirati mlade, ali tako umrežiti lokalnu zajednicu, IT zajednicu i povezati mlade sa budućim poslodavcima. Tako da smo doveli smo 28 IT firmi i njima je cilj pronaći mlade programere, dizajnere, marketingaše i zato iz tog razloga dovodimo i firme, ali organiziramo flight talkove gdje studenti mogu 8 minuta kratko razgovarati sa svakim poslodavcom i pronaći prvu ljetnu praksu ili posao. Razne tvrtke predstavile su svoje poslove te omogućili studentima razgovor za predstojeći ljetni posao ili praksu. Organizatori su također istaknuli kako konferencija dovodi brojne europske i hrvatske stručnjake. Prvenstveno im nudimo informacije o InfoVIP-u i našem internshipu, što mislimo da će im onako biti posebno interesantno, obzirom da trenutno imamo otvorene oglase, pa onako dosta aktivno pokušavamo ostvariti neke odnose s njima, pomoći im da razumiju čime se bavimo, a na kraju dana zapravo i pomoći FESB-u i generalnu community fakulteta, studenata, da se umrežavaju sa industrijom, da zajedno istražujemo, radimo i da na taj način nekako gradimo dugoročne veze, kako smo već historijski drugu godinu tu na dampu, tako da otprilike nam je to neka ideja danas. Čini mi se da IT sektor daje dosta
nekih benefita i vizija mladim ljudima koje možda ne dobijaju nekim tradicionalnim kompanijama ili sektorima. I čini mi se da su onako mladi dosta shiftali svoj mindset sa toga da očajnički traže posao na to da zapravo već traže što oni mogu da dobijaju od kompanija, ne samo u smislu benefita, nego u smislu nekog personaliziranog onboardinga, znanja, vještina, iskustva, rada sa iskusnijim mentorima. Tako da mislim da je IT industrija zapravo to prepoznala i da ide u korak s tim i prati to da ne samo da pokušava dobiti iskusne ljude i dati im neki maksimum, nego to pokušava rad zapravo od najjuniornijih, od studenata i interna koji dolaze sa fakulteta. Pa mi smo osim turistička agencija i IT firma koja ima jako veliki IT odjel i uvijek smo potražni za novim programerima i sistem developerima i administratori za marketing također. Trenutno imamo otvorenu poziciju, tako da tražimo studente koji su voljni preko ljeta obaviti svoju praksu, nešto naučiti i pomoći. Pa svakako tražimo ljude koji imaju što veće znanje, ali još više što veću volju za učenje i koji se snalaze sa zadacima kojima mi damo i koji žele učiti i napredovati. Pa mi imamo svoju web stranicu i svoj hosting kod sebe, imamo cijeli razvijen sustav administracije, rezervacija i računovodstva i spajanje sa partnerima, API i to sve treba održavati, znači naš cjeloviti sistem administratora moraju održavati cijeli naš sustav od firme i od web hostinga, a imamo preko 10 programera koji održavaju web stranicu, razvijaju dalje sustave, podrške svim ostalim djelatnicima u našem firmi. Kako je IT sektor sve popularniji i traženiji na tržištu, potvrdili su nam i mladi. Pa dakle, druga godina sam FESBA i tražim onako već pa u zadnjih mjesec, dva, otprilike kao na šta bi se kroz iduću godinu mogla prijaviti, kakav internship, kako bi u biti mogla u budućnosti se baviti ovime. Tako da, ovdje mi se pari savršen početak za to. Pa u stvari tek sam došla, tamo sam uzela iskaznicu, tako da ću proći. Prvenstveno sam već došla kako bi oslušala dva predavanja, jedno od njih je o digitalnom marketingu i jednu radionicu koja počinje u 10 i povezano za kako napisati dobar CV u ovoj našoj struci, a za štandove nastojat ću proći šta više, pa vidjeti. Da, definitivno i na faksu svako malo o tome pričamo i pokušavamo se ubiti. Svako se pokušava u nečemu naći, a stvarno koliko sam shvatila, DAMP nudi dosta mogućnosti. Pa zanimljivo je vidjeti što ove tu sve kompanije što dođu i grupe, što vidjeti im ideje, što misle na rajt. Eto, samo zanimljivo. Pa zanimljivi su mi ovi faktori i neogov, oni su mi tu zelo primamljivi, ali i ostali isto nisu loši. Zdravo, zanimljivo. Osim konferencije, predviđene kako će biti održane i razne panelne rasprave, predavanja i radionice. Turistička sezona još nije počela, plovidbene linije prema Braču i Hvaru već su pojačane. Trajekt Oliver službeno isplovio iz Splitske luke. Jelena Ivulić govori o novostima i dosadašnjim rezultatima. 31. svibnja započeti će ljetni plovidbeni red. Već sada neke od linija su pojačane, a rezultati predsezone itekako su zadovoljavajući. Što se tiče plovidbenih linija, neke od njih su dobili pojačanje. O kojim je to točno linijama riječ? Pa evo, što se tiče linije prema Supetru, znači ta linija je već još od kraja ožujka pojačana na 12. linija. Tu bi naravno još istaknula i trajekt prema Starogradu, znači sa 5. linija. Također smo sad kroz 5. mjesec, početkom 5. mjeseca, krajem travnja, uveli postepeno i jednu komercijalnu liniju prema Hvaru, sad kroz 5. mjesec i drugu, tako da trenutno smo na dvije komercijalne linije prema Hvaru. I evo, što se tiče otoka Viso, nam je i dalje na dvije linije, Vela Luka nam je na jednu jutarnju, jednu popodnevnu, kao i Lastovo, tako da evo za sada neke su linije pojačane, neke još polako čekaju ovaj ljetni raspored koji nam starta 31. svibnja.
Evo i trajekt Oliver je bio isplovio. Je, evo u subotu navečer krenio je iz brodogradilišta Viktor Lenac. Ujutro u nedjelju nam je stigao u Velu Luku, obavio testno pristajanje na čelu sa našim zapovjednikom Antonom Miculinićem. I onda su nam par minuta prije 16 sati evo došli u Luku gdje su pozdravili ga naši brodovi koji su bili u Luci, tako da je bilo evo zaista emotivno. Stigla je prinova, još se zove Oliver, tako da evo zaista smo malo i dirnuti i zadovoljni. Evo kada su u pitanju rezultati, kako sada stojimo, imali ipak nekakvog porasta naspram prošle godine? Pa svakako ovo povećanje linija prema Supetru svakako daje jedan impuls prema tom pojačanom prometu koji je konstantan, niko se vidi u Luci. Što se tiče prometa, evo, bili bi svakako zadovoljni da to bude i na razini prošle godine. Neki dani su na razini prošle, negdje imamo malo pojačanja, ali vjerujemo da je pred nama još jedna jako uspješna sezona. Očekivanje za ljeto? Pa evo, kako mi kažemo, klasika, gužve. Evo, vjerujemo da ćemo uspjeti sve to, što se kaže, izazovima svim udovoljiti, da ćemo moći prevesti sve što nam je stiglo, kao što smo i do sada, u ovih 75 godina Jadrolinije, bar to što se toga tiče, imamo iskustva. Evo, prinove polako stižu, tako da vjerujemo da sa tim povećanim kapacitetima ćemo odgovoriti na potražnju. Je li ipak još uvijek najatraktivnija linija prema Hvaru? Pa Hvar svakako sa svojim komercijalnim linijama, katamaranskim linijama, brzobrodskim linijama, to su među strancima pogotovo popularne linije. Tu je naravno otok Brač kao najjača linija prema Supetru, ali svi otoci su zaista atraktivni. Vis, Hvar, njega sam već spomenula, ali ovaj, evo što se toga tiče, ne gubi se interes ni za jednim otokom. Hvala vam puno. Hvala vama. Ono što je već sada potvrđeno je kako nas očekuje uspješna sezona. Povodom obljetnice rođenja Ante Trumbića, hrvatskog političara i gradonačelnika grada Splita u staroj gradskoj vijećnici, održana je svečana akademija. Očuvanje uspomene na jednog od najistaknutijih Splićanina s kraja 19. i prve polovice 20. stoljeća najznačajniji je cilj ove održane akademije. 160. obljetnica rođenja splitskog gradonačelnika i velikog političara obilježena je održanom svečanom akademijom u staroj gradskoj vijećnici. Obilježavanje obljetnice rođenja doktora Trumbića zajedno su organizirali Muzej grada Splita i Društvo prijatelja kulturne baštine Split. Ravnateljica muzeja Vesna Bulić-Baketić istaknula je kako je započela ova hvalevrijedna inicijativa, te da je riječ o suradnji koju Muzej grada posebno njeguje. Dakle, Muzej grada je već i ranije surađivao, poglavito kad je bila riječ o ovoj temi i sa Društvom prijatelja kulturne baštine, opet u kooperaciji s našim kustosima koji su još i 2019. imali izložbu o Anti Trumbiću, naslov Ante Trumbić, Patrici Slučica. Tako nekako konkretni su se počeli baviti s tom temom, a onda obilježavanje obljetnica rođenja, a evo ove godine i okrugle, obljetnice rođenja se zapravo nastavilo, tako da je prigodno ove godine godišnjica obilježena ovom malom akademijom na kojem je sudjelovala gospođa Radić iz Društva prijatelja kulturne baštine, kolega Marijan Čipčić, nekadašnji kustos muzeja grada koji je sad isto u društvu i naša kolegica viša kustosica gospođa Darka Perko Kerum iz moje osobno sudjelovanje. Dakle, riječ je o suradnji koju Muzej grada posebno njeguje, jer zapravo smatramo da osim brige za materijalnu baštinu je itekako bitno educirati, i dalje nastaviti zapravo s očuvanjem i ove baštine, odnosno nasljeđa relevantnih političkih i kulturnih ličnosti ovoga grada. Kada je u pitanju odaziv mladih na povijesna predavanja poput ovoga, možemo kazati kako bi mogao biti veći. Predavači nisu isticali one osnovne informacije, već su se osvrnuli na život i međusobni odnos Ante Trumbića i Ivana Meštrovića. Pa odaziv u smislu broja ljudi je bio zaista zadovoljavajući, popriličan broj ljudi je došlo. Međutim, rekla bih da ipak nije bila zastupljena skroz mlada
kroz mlada publika do duše i vrijeme održavanja je tijekom prvog dijela dana kad možda i ne mogu doći, ali ono što je bitno da zapravo i nastavimo i sa objavljivanjem ovakvih sadržaja, bilo putem društvenih mreža ili nekih naših drugih medija, da ova tema zasigurno bude prisutna, tako da i edukatori i učitelji i zapravo svi drugi članovi zajednice koji imaju pristupa u edukaciji prije svega znaju kome se obratiti ukoliko bude bilo potrebe za daljnim razvojem ovakvih tema. Tako da se Muzej grada u suradnji sa drugim udrugama i poglavito Društvom prijatelja kulturne baštine zapravo želi pokazati kao mjestom istraživanja, učenja i širenja upravo ovakvih i povijesno i suvremeno korisnih informacija. Marijan Čibrić je govorio zapravo o ulozi, prije svega o političkoj ulozi Ante Trumbića i njegovom prijateljstvu s Ivanom Meštrovićem i više se posvetio zapravo cijeloj povijesti i njihovog međusobnog odnosa i njihovoj ulozi u političkom kontekstu tog određenog vremena. I bilo je zapravo jako korisno i zanimljivo predavanje jer se nije osvrnio samo na iznošenje poznatih činjenica, već je zapravo ta pitanja, pa čak i ona neka suvremena pitanja koja i danas ljudi imaju vezano, pa čak i za neka kontroverzna pitanja koja se tiču obje ove ličnosti, stavio zapravo u kontekst vremena i posjetio nas kolika je zapravo važnost kritičkog mišljenja i koliko prilikom donošenja bilo kakvih sudova, rasuđivanja ili slično, trebamo zapravo uzeti u obzir sve kontekste određenog političkog trenutka koji je zapravo utjecao na odluke koje su donosili sudionici tog vremena, evo u ovom slučaju Ante Trumbić i Ivan Meštrović, a zapravo i povijest je pokazala kako su njihove odluke i njihove persone kao takve bile izuzetno važne i za našu političku situaciju, a i za našu kulturu. Čuvanje uspomena i spoznaja glavni je cilj upravo ovakvih održanih predavanja sa sve većim težištem na mlađu populaciju. Ljekarne Splitsko-dalmatinske županije podijelile su torbe koje sadrže razne proizvode neophodne za prve dane djetetova života. Ljekarna Splitsko-dalmatinske županije i ove godine nastavlja sa projektom započetim u 2017. godini, podjelom poklon paketa rodiljama u Splitsko-dalmatinskoj županiji, Moja prva torba. Moja prva torba sadrži razne proizvode neophodne za prve dane djetetova života, uključujući proizvode Galenskog laboratorija Ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. Kad govorimo o demografskom smislu, jedina i njihova ideja i ravnatelja i županijske ljekarne je ova Moja prva torba, a ona je sastavni dio naših demografskih mjera i zato od srca hvala i na tome, jer svaki taj segment vođenja brige o mladim obiteljima i novorođenoj djeci su putokaz mladim obiteljima, ima netko u tom prostoru ko vodi brigu o nama, a to je, evo kako smo vidjeli, 30.000 prvih torbi, 30.000 obitelji zna da županijska ljekarna vodi brigu o njima. Ravnatelj Mihanović istaknuo je važnost projekta Moje prve torbe, koja čitavi niz godina šalje simboličnu poruku rodiljama i mladim obiteljima. Naš, na neki način, srcu najbliži projekt, Moja prva torba, gdje smo evo u zadnjih 9 godina, 10 godina od same ideje, realizirali preko 30.000 torbi za naše najmlađe. Dakle, ovo je projekt gdje smo mi kroz svoj rad željeli poslati poruku i drugim poduzećima i ustanovama da i u ovom svom malom mikrosegmentu svi možemo raditi na poboljšanju demografske politike i stvarati nekakve okolnosti u našem području kako bi evo i druge osvijestili kojim smjerom treba ići. Također, pogon u Dugopolju je, zahvaljujući naprednoj tehnologiji i tehnološkim procesima, služio čitavoj zemlji tokom pandemije te ostali kriznih trenutaka u nestašici medikamenata. Opće je poznato kad je bila pandemija da smo gotovo jedini proizvođači u jednom trenutku bili antiseptika i dezinficijensa u čitavoj Hrvatskoj, pa sad nedavno kad je bilo nedostatak ibuprofen čepića zbog našeg proizvodnog pogona, zbog tehnologije i analitike koju imamo smo proizveli opet za naše najmlađe, pa zatim kad je bila nedostatak ibuprofen sirupa i paracetamol sirupa, a sad u zadnje vrijeme evo osmislili smo kad je bio nedostatak klavocin sirupa da imamo tehnologiju i način izrade i klavocin sirupa, važnog antibiotika, opet najčešće za naše najmlađe.
U planu je širenje pogona. Vlastitim sredstvima je kupljeno zemljište, na što je župan iznimno ponosan. Naglasiti, za vrijeme COVID mjera su bili oslonac cijeloj Hrvatskoj. Čuli ste od ravnatelja i dezinfekcije i sve ostale aktivnosti koje su se radile iz cijelog dijela Hrvatske su zvali ravnatelja Mihanovića, imate li, jer jedino ako vi nemate, onda više nitko nema. I zato im hvala na promišljanju daljnjih aktivnosti, hvala i na tome što je evo kupio tu zemlju, što će raditi novi pogon, što na tome neće stati i iznad svega. I moram izreći još jedno hvala, a to je širenje ljekarničke djelatnosti u što manjim mjestima na području Splitsko-dalmatinske županije. Poklon paket Moja prva torba može preuzeti bilo koji član obitelji koji ponese potrebne dokumente, odnosno osobnu iskaznicu majke i otpusno pismo djeteta. Poštovani gledatelji, za kraj emisije još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Trajekt Oliver već je isplovio iz Splitske luke, a nove plovidbene linije su u najavi. Podijeljene torbe rodiljama u županiji. Svečana akademija posvećena Trumbiću. Bilo je to sve u ovom izdanju emisije Sedmica. Vidimo se i sljedećeg puta, a do tada srdačan pozdrav!